Jordanska golubica, Sergej Jesenjin. O zemljo moja, zlato, jesenji hrame sveti, gusaka kliktavih jato ka oblacima leti. To duše pometnute, što uzela ih smrt, s jezera dok još ćute, lete u neba vrt. Vodi ih labud lako, okom ko lug mu jad. Da li ti to plačeš tako na nebu, Rusijo, sad? Poleti, leti snažno, sve ima kraj i lijek. U pjesmu vetri se slažu, a pjesma kane u vijek. Nebo je kao zvono, mjesec jezik žut, majka, otadžbina, ja, bolševik ljut. Radi vaseljenskog bratstva svih nas, za svoju smrt i ja podižem glas. Zbog tvoje, upravo te pogibije, u zvono plavo, mjesecom bijem. Za vas ću, ljudi, pjesmu ja splesti, magla već rudi od svijetle vijesti. Evo nje, golubica draga, sjela je vjetru na dlan. Opet se, ko zora blaga, dimi moj travni Jordan. Slavim visine ja muklo, ekseri zvijezde gdje stoje. Do raja otaca ruke, opet se podižu moje. Vidim vas, bogate njive, gdje stado vranaca hodi. S pastirskom frulom kroz ive, apostol Andrej Bodri. I puna bole i gnjeva, od kraja sela putom, mati, prečista djeva, magarca šiba prutom. Ljudi, ljudi, braćo draga, sve će sudba u svoj skut, u sela će i nas blaga, kuda vodi mliječni put. Ne tugujte za nestalim što odlaze svaki čas, na Đurđevku rascvjetalom, bolje im je no kod nas. Zlo za ljubav sudba škrta, sreće previše nam ne da, ko je danas njen miljenik, taj je sjutra prosjak bijedan. O, novi, novi dani, što režeš oblak ledni, ko dijete sunčane glave u splot kraj mene sjedni. Daj, češlje mjeseca tvoje, kose da počešljam lako, oduvijek goste mi svoje dočekujemo tako. Našim poljima živi sen Mauriki je sama, ko kiša po zlatnoj njivi došao Avram k nama. Sjedni na doksat, moj mali, prisloni k meni glavu, pred tobom ću da palim ko svijeću zvijezdu plavu. Nek za te molitve bruje, slavit ću tvoj Jordan, gle, golubica tu je, sjela je vjetru na dlanu.